Dan svima skupa. Danas na badnji dan, tako kalendar hoće, i pali se četvrta adventska svijeća. Prošli smo i nadu, i radost, i vjeru, ali kruna svega je ljubav. Ona je posljednja i nije Ivo bez veze uvijek traži ovu svijeću ljubavi. Ja vam svima skupa, kao što naša Olja ljubav ima prema tradiciji, tradicijskom kuhanju, tradicijskim namirnicima sa ovog područja, od srca je. Hvala na tome, a vama svima danas i ne samo danas i ne samo Božić i Božićne dane i Novu godinu, nego želim vam cijelu 24. godinu, grlite se, ljubite se, iščekujte mir, nadu, radost u ljubavi i onda će sve u životu biti lakše i sve ćemo svi skupa lakše prolaziti i reći da tada, imajući ljubav u sebi, živimo ovo zemaljski raj. Sretan vam Božić, živjeli!